Glazbenim programom započelo je predstavljanje knjige Klokočevik, kulturno-povijesni pregled i 550 godina postojanja autora Ilije Mauduša. Najvažnije u cijeloj toj situaciji je motiv moj da nastavim pisati knjige o našim selima, o njihovoj povijesti prvenstveno, nastanku sela i ljudima koji su obitavali unutar, da ne kažem, tisuća godina do današnjeg vremena. Poseban motiv je bio sakupljanje građe, što mi nije strano, trajala je oko 3 godine, što su jednim dijelom i moji korijeni iz Klokočevika. Svojevrstan je to povratak u rodno mjesto njegove majke, kaže, a cilj pisanja je jasan, približiti se običnom čovjeku kroz više od 300 stranica teksta. Želio sam prikazati ukupan život 550 godina spominjanja trajanja Klokočevika i naziva do današnjih dana, iako su tu ljudi živjeli i prije, kao inače na ovim prostorima, jer u blizini Klokočevika datira još iz vremena 6000 godina prije Krista, odnosno prije nove ere, naselje Klinovac. Za koje čak ni Klokočevci nisu znali. S obzirom na to, stavlja naglasak na važnost malog čovjeka u stvaranju povijesti, jer svako selo ima svoju priču. Svi ti ljudi su ratovali davno za cara nekog, Austro-Ugarske, pa i kasnije u ovim drugim ratovima i treba Jugoslavijama. Svako ima neki put, svoj interes u tom doseljavanju, naseljavanju koje, evo, često puta je završavalo kako ne treba. Ovo vrijedno djelo i njegovo izdavanje podržali su i u općini Garčin. Od 8 naselja u sklopu općine Garčin imamo 7 knjiga o njima, ostali su Trnjani, evo, sigurno da će Ilija nastaviti dalje raditi po pitanju knjiga i povijesti naših mjesta i sigurno je da je to jedno zadovoljstvo svih mještana, svih nas koji trenutno živimo. Čitajući desetećima materijale ovog dijela Slavonije, za svako selo imam građe te povijesne sasvim dovoljno. Iako je do nje bilo teško doći, ističe autor, nastao je pisani trag koji ostaje za budućnost. Istraživački taj duh u njemu moram priznati da nas mlađe inspirira i nadahnjuje, da čovjek sa toliko ljubavi, toliko volje želi nešto ostaviti naraštajima koji su trenutno ovdje, a to smo zapravo svi mi, i jednostavno uputiti nas kroz jednu, on kad priča, kad pripovijeda, kad piše, on poput najmodernije tehnologije vas uvlači u jedan virtualni svijet gdje vas provodi kroz povijest. Temeljenu ponajviše na riječi stanovnika ovoga mjesta. Građe skoro nema nikakve, ni u arhivu, ni, da ne kažem, u mjestima gdje je neko čuo, da je bio neki čičamata koji je, recimo, nešto bilježio u selu kroz cijeli svoj život, nego je sve bila neka usmena predaja. Za usmenom predajom više neće biti potrebe, jer postoji pisana riječ o tome kako se nekad živjelo na ovim prostorima. Tako će i budući naraštaj imati priliku čitati o svojim precima. Dobre vibracije vladale su ovoga vikenda kazališno-koncertnom dvoranom Ivana Brlić-Mažuranić u Slavonskom Brodu. To je ujedno i naslov festivala vokalnih sastava koje su organizirale članice vokalnog sastava Ad Astra. Ideja je bila da se malo popularizira zborska glazba, ali popularnija glazba, tako da evo večeras će biti presjek od tradicijskih, imamo jednu baš klapu Sveti Lovro koja pjeva izvornu tradicijsku glazbu, do pop rock obrada. Nešto kapela, nešto uz pratnju. Sad za nagodinu ćemo vidjeti, nagodinu nam je 15 godina postojanje, smo se oformile 2009. godine, pa ćemo vidjeti zadalje kako će ići. A do sada su često sudjelovale u različitim manifestacijama. Ovo je drugi po redu festival dobrih vibracija, prvi je bio održan prošle godine u sklopu Brodskog glazbenog ljeta. Ove godine malo smo pomaknuli termin sa današnjim datumom i prošle godine je bilo zajedno s nama 5 sastava, 5 vokalnih sastava, ove godine je nešto povećan broj, 6 sastava. Evo imamo iz Gradiške, iz Požege, iz Broda su 2 sastava, iz Oroslavja i Starog Petrovog sela. Svi ti gosti došli su s istim ciljem, približiti zborsko pjevanje što većem broju ljudi. Od velike je to važnosti za brodsku kulturnu scenu. To je nešto što je zaista jako dobro za grad, za kulturu grada. Prošli vikend smo sudjelovali
u jednom klasičnom koncertu u Velikoj crkvi u Franjevačkom samostanu, gdje je isto dio, veliki dio zborskih pjevača, tako da vjerujem da u Brodu ima zborskih pjevača koji znaju, koji mogu raditi od gradskog zbora do, evo, do nas vokalnog sastava Dastra, do Marsonetesa. Na ovogodišnjem festivalu nastupio i vokalni sastav The Marsonets. Repertoar je popularan, nešto friško, nešto starije. Pjevat ćemo Samo jednom se ljubi od Ive Robića, Royals, Easy on Me od Adele, Mercy. Biće, evo, jedan širok repertoar, baš sam sad gledala ostale izvođače, njihove pjesme, i zapravo se ne ponavljamo s pjesmama, i to mi je jako lijepo, i jako širok repertoar raznih glazbenih vrsta, žanrova, tako da će biti zanimljivo. A zanimljive repertoara predstavili su i članice vokalne skupine Aurora, koje su slavonsku pjesmu Slavonijom polegla je magla obradili na moderniji način. Pozivu Ad Astre odazvale su se i članice vokalnog ansambla Lira, koje osim popularne glazbe njeguju klasičnu, duhovnu, ali i tradicijsku. Djelujemo pri kulturno-umjetničkom društvu Tamburica, koje je također prošle pretprošle godine proslavilo 50 godina rada. Osim nas još imamo tamburaški orkestar trenutno u Kudu. Članice su uglavnom žene, kao i u većini ostalih sastava koji su sudjelovali. Ono što je zanimljivo jest da smo sve zapravo žene i skoro pa sve učiteljice. Znači, nas 8 učiteljica ili radi u prosvjeti. Znači, htjeli smo pobuditi malo zanimanje za modernu, popularnu i zabavnu glazbu u Novoj Gradiški. Tako da smo mi nešto novo, tako da smo se i nazvale Aurora, jer Aurora znači novo svitanje, nova zora. Mi smo samo ženski sastav, iako imamo na kahonu jednog momka koji nam svira, ali nas je inače 6 djevojaka, žena. S tradicijskom glazbom predstavila se i ženska vokalna skupina Kuda Sloboda iz Oroslavja, koji su prigodno zapjevali na temu Martinja. Osim ženskih vokalnih skupina, sudjelovala je i jedna muška, i to klapa Sveti Lovro iz Požege. Oni pak izvode ne samo popularne klapske pjesme, nego i tradicijske. Njima su nastupili pred brodskom publikom. Oni koji će večeras slušati prepoznat će što je to tradicionalno, da ona ima jednu emociju više od ove popularne, da to nije pjesma koja nastoji se svidjeti, nego koja je uglavnom itekako proživljena. A pozitivne emocije ispunile su dvoranu. Pokazatelj da su organizatorice i ovoga puta ostvarile glavni cilj, ali i sva očekivanja posjetitelja. Čeri punica.
srce moje.